Ovo je crkva Marijina Uznesenja u Olovu. Podignuta je 1936. godine. Kroz godinu je crkva prazna. Oživi tek 1. svibnja te za Veliku i Malu Gospu kad u Olovo pohrle hodočasnici. Općina Olovo broji nekih 15.000 stanovnika sada iz ovog zadnjeg rata. Vjernika, katolika, Hrvata u Olovu sad momentalno ima 19. Ostale su uglavnom starije osobe, žive od mirovine i od pomoći rodbine razasute diljem svijeta. Meni je lijepo, ne znam kako kome. Ja ovdje živim od 67. Nisam nikud dana išla, cijeli sam rat ovdje provela. I bivši upravitelj Gospina svetišta proveo je cijeli rat u Olovu. Udomila ga je bošnjačka obitelj Kapić. Mi ne živimo jedni kraj drugi, mi živimo jedni s drugima. Olovo je uistinu posebno po tome što muslimanski vjernici poštuju Gospino svetište, a osobito hodočasnike koji dolaze prema tradiciji u sačuvanim narodnim nošnjama i bosih nogu sa svih strana. Dešavalo se da smo mi, kada je Velika Gospa, kupili sjeno na bakićima, a naši hodočasnici su znali gdje nama ključ stoji ispod daske pred vratima. Oni bi uđu u kuću, naloži vatru i stavi kafu. Pri dolasku u Olovo hodočasnici obvezno svrate i do malog vrela zvanog Gospina voda 100 metara po dnu crkve. To smo i slušali od starih muslimana koji su pričali da je crkva napravljena na pećini. U toj pećini da postoji Gospa i da ispod Gospini nogu teče ta voda i zato se zove ta Gospina voda. Neobičan prizor svakako je i miješanje poziva na molitvu ezana s minareta džamije i zvuka crkvenih zvona. Olovo je ponosno što ima svoje džamije, što ima svoje crkve, što ima svoje ezane i dakako svoja crkvena zvona. Šta kome pripada, neki je njegov i to treba uvažavati i to je ponos za nas sviju i to će, ako Bog da traje u beskonačnost tako. Katarina iz Kraljeve Sutjeske dolazi svake godine u Olovo. Njezini roditelji rodili su 7 djece, no nijedno nije ostalo živo. I moji su roditelji tu došli, moj otac obišao crkvu boli koljena i ja sam se rodila 8. i eto sam živa. Osim ljubljenja Gospine slike što se čuva u crkvi i procesije s njom, hodočasnici obvezno pale svijeće pokraj crnog kamena. Kad je crkva nekoć bila zapaljena, a svetinje iz nje odnesene, hodočasnici su palili svijeće uz kamen iz stare crkve. On je od dima svijeća vremenom pocrnio i postao praktično kultno mjesto za molitvu i nadu.